Pozdrav svima, nakon 11 zemalja, kako brzo ove zemlje idu. Drago nam je što ste nam se pridružili na 12. po redu Work and Life Abroad, ovaj put iz najsretnije zemlje svijeta, kako Luči kaže, iz Finske. I nadamo se da kako će vam današnji event biti zanimljiv i jako koristan. Moje ime je Alen Juginović, ja sam postdoktorant na Medicinskom fakultetu na Harvardu i danas ću zajedno s Marinom Grubić, studenticom završne godine medicine iz Splita, voditi event gdje nam je iznimno zadovoljstvo ugostiti doktoricu Luči Giljanović, specijalizanticu adolescentne psihijatrije na sveučilištu u Helsinkiju. I evo samo prije nego što krenemo, samo bih rekao par kratkih riječi o Hot Science Balloon projektu. S ovim projektom stvaramo virtualnu znanstvenu zajednicu s ciljem networkinga osoba iz raznih dijelova svijeta i nadalje na našim društvenim mrežama objavljujemo na tjednoj razini sažetke najnovijih znanstvenih istraživanja te radimo intervjue s liječnicima, nobelovcima i inovatorima. Kako biste bili u tijeku s našim budućim događajima i novostima iz svijeta znanosti, možete se slobodno zapisati u naš newsletter na našem web sajtu www.hotscienceballoon.com ili nas pratiti putem društvenih medija da biste saznali sve novosti. I ovi eventovi Work and Life Abroad su eventovi kroz koje studente i mlade želimo upoznati s edukacijskim i profesionalnim mogućnostima koje se pružaju inozemstvu, te im moguće pomoći u usavršavanju svojih profesionalnih vještina i osobnog života. I sada, evo da ne dužim više sa ovim uvodom, meni je iznimno zadovoljstvo pozdraviti našu gošću, Luči Giljanović. Luči, dobar ti dan iz najsretnije zemlje svijeta. Dobar dan i hvala na dobrodošlici. Evo, iznimno je drago što si s nama ovdje i što možemo malo popričati sada u nedjelju popodne ili ovdje moju nedjelju jutro o životu u Finskoj, radu u Finskoj. Kako je to biti u zemlji djeda Božićnjaka, što je meni možda najvažnije. Evo za početak, možda prije same Finske, možda da samo kazati kako je to bilo za vrijeme studiranja na Medicinskom fakultetu u Splitu, možda naglaskom na one završne godine, kako si se zapravo odlučila na Finsku i kako je ta tranzicija izgledala? Možda si mogla otići u Švedsku, Dansku, a možda i ostati u Splitu. Evo, ako možeš to malo opisati. Ok. Po završetku medicinskog fakulteta nisam zapravo imala neku jasnu ideju oko toga želim li ostati u Hrvatskoj ili ići u inozemstvo. I eto, jednostavno splet okolnosti, to jest romantična veza me do Finske. Tako, pošto je moj dečko Finac, onda smo se odlučili za Finsku. Nisam sigurna kako bi zapravo ispalo drugačije, recimo da dečko nije bio Finac, bili ostali onda u Hrvatskoj ili ne. Ali eto, Finska je dakle odabrana nekim drugim spletom okolnosti. Da, jako zanimljivo u biti da je tvoj dečko ili Finac pa ste otišli u Finsku i sad to je zanimljiva jedna priča koju možemo možda kasnije ispričati kakav je život u Finskoj, sve skupa, jeste zadovoljna, niste li zadovoljna, ali prije u biti, prije samog odlaska u Finsku nakon završetka ali medicinskog fakulteta, vjerojatno si gledala kakav je proces rada, kako se prijaviti za posao u Finskoj u području medicine, da li treba nekakva nostrifikacija ili nešto, pa možeš nam malo opisati kako je to izgledalo, odnosno kad završiš medicinski fakultet u Splitu ili u Zagrebu ili bilo gdje drugo u Hrvatskoj, što ti je potrebno uopće za raditi u Finskoj? Možeš li samo otići kao liječnik tamo ili kako? Možeš nam malo to opisati? Da, nešto kao ekvivalent Hrvatske liječničke komore u Finskoj je Valvira i oni zapravo su odgovorni za nadzor rada i liječnika, medicinskih sestara, fizioterapeuta, psihologa, zapravo bilo koga ko radi u nekakvom smislu kao medicinski radnik. Oni isto su tako odgovorni za nostrifikaciju, to je biti ne nostrifikaciju diploma i radnih dozvola. I tako uobičajeno je potrebno znači, dostaviti prevedenu dozvolu za rad Hrvatske liječničke komore, diplomu, isto tako i oni jako debeli spisi svih ocjena koje smo dobili za vrijeme studija i isto tako obično Hrvatska liječnička komora ili bilo koja druga komora može izdati kao nekakav certifikat koji se zna ga samo na engleski da je Certificate of Good Standing, ne znam je li to uopće ikad provedeno kao na hrvatski. U istom kao paketu što oni zapravo zahtijevaju je da se dostavi
potvrda o poznavanju finskog ili švedskog jezika, pošto su u Finskoj i švedski i finski službeni jezici na kojima je, znači, očekivano da budući liječnik zna obavljati posao. Doduše, ta kao potvrda o poznavanju jezika nije obavezna da bi osoba dobila tu kao potvrdu od Valvira da smije raditi, ali je očekivano da se otprilike godinu dana dostavi u svakome slučaju ta kao potvrda o tome da poznaješ jezik. Ali općenito nisam do sad nikad čula da osoba iz Europske unije, koja je, znači, završila fakultet u Europskoj uniji, da je iz nekoga razloga bezuspješno, da nije uspjelo zapravo nostrificirati tu diplomu i dozvolu za rad. Barem najnovijim saznanjima sam čula isto tako da je moguće se prijaviti sa dozvolu za rad čak i ako nije završena kao ova praksa ili staž u bolnici, da se može ići isto tako i odraditi taj staž zapravo unutar Finske. Dakle, dovoljno je samo da se ima diploma i neko poznavanje jezika. To sam htio pitati, da li zapravo misliš da čovjek bez ikakvog poznavanja finskog može otići u Finsku i tamo u procesu učiti jezik, ili mora barem poznavati neke osnove da bi počeo raditi? Odnosno, pitanje je da li možeš raditi na engleskom jeziku? Na engleskom jeziku je dosta teško pronaći posao. Ja živim u regiji glavnog grada, u kojem zapravo živi isto tako i velika većina inozemne populacije, što znači da je apsolutno obavezno da bilo koji liječnik isto tako poznaje engleski jezik, ali čisto na engleskom može biti jako, jako teško pronaći posao. Nije nemoguće, isto tako možda neke, na primjer, farmaceutske firme ili nešto tako, možda je preko toga lakše naći posao. A moj put je bio više, preselila sam se u Finsku i onda sam u tome trenutku počela više učiti jezik. Tako da, otprilike rekla bi da je vjerojatno dobro u svakom slučaju pripremiti se malo više na to. Da ako te zanima neka država, počinje učiti taj jezik odmah i onda s vremenom će neke stvari postati puno lakše. A u svakom slučaju najlakše se uči jezik kad si već u toj državi. Ja sam tako zbog veze počela učiti malo finski, ali to je jednostavno preteško bilo prije toga nego kad sam se odselila u Finsku. A da, evo da baš da pitam, pošto smo imali work and life iz Švedske i to, koliko su možda za početak finski i švedski slični ili različiti, pošto ja to apsolutno ne znam, i drugo, koliko je zapravo teško ako se iz hrvatskog govornog područja naučiti finski? Da li je to što totalno strano ili je relativno okej za naučiti jezik? Švedski i finski su jako različiti jezici. Finski je jedini od jezika nordijskih država koji ne spada u istu skupinu. Dakle, švedski, norveški, islandski, svi spadaju u kao te neke germanske jezike koji su dosta slični engleskom. Ako već poznaješ engleski, može biti malo lakše naučiti, na primjer, švedski ima puno nekih kao sličnosti. Finski zapravo dolazi iz ovih kao balto-ugrofinskih država i njegovi kao najbliži rođaci su estonski jezik i jako, jako daleki rođak je mađarski jezik. Dakle, nema puno sličnosti sa švedskim jezikom, iako je švedski jezik isto službeni jezik u Finskoj. Što se tiče težine učenja finskoga jezika, dosta je poznat po tome da je dosta težak, ali ja bih rekla da su to više malo isto tako i mitovi. Naprimjer, govori se o tome da finski ima 15 različitih padeža i je to je istina, ali 15 padeža imaju samo zato što nemaju ni jedan prijedlog. Dakle, padeži mijenjaju, na primjer, prijedloge. Tako, dosta je specifičan jezik i dosta je čudan i nažalost ne možeš da povezati ništa što si do sad, na primjer, učio, pošto u Hrvatskoj se obično uče talijanski, njemački, engleski, ali nije ga nemoguće naučiti. Dosta je logičan isto tako jezik. Kad počneš to učiti, jednostavno počne nekako ići laganije. Nema puno iznimaka ili nepravilnih glagola, to je isto tako bilo dosta zanimljivo. Da, baš jako zanimljivo. I da pitam možda sada ovako za klinički rad. Koja razina finskog jezika je po tebi
potrebna i koliko okvirno misliš da, da bi ljudima bilo vremena potrebno da to nauče? Da li je to 6 mjeseci, godinu, po tvome nekom iskustvu, za klinički pravi rad? Općenito što Valdira zahtjeva je da je to razina 3.4, a što se kao smatra neka niža srednja ili viša srednja razina. Što zapravo i nije baš nemoguće za dostići, recimo, 6 mjeseci. Ja sam uspjela položiti taj jezični test i tu potvrdu dobiti nakon 4 mjeseca života u Finskoj, ali uzimajući u obzir da sam prije toga isto tako samostalno učila otprilike nekih 6 mjeseci, 7 mjeseci. Znači, rekla bi da otprilike prosječna osoba vjerojatno unutar godinu dana može, i pogotovo ako već živi u tom okolišu u kojem može razgovarati na finski i vježbati finski, da zapravo može dostići tu neku srednju razinu. Isto tako što je super što se tiče finski, ima stvarno jeftino različitih tečajeva, čak i besplatnih tečajeva za učenje finskog. Finska država stvarno želi da svi imigranti i osobe koje dolaze iz inozemstva da zapravo uče jezik i da znaju komunicirati na njega, tako da ima zapravo i besplatnih tečajeva i zapravo jako jeftinih, tipa do 30-40 eura po semestru, što je moguće lako platiti, puno lakše nego u Hrvatskoj, ako mislimo tako koliko su zapravo skupi tečajevi jezika u Hrvatskoj. Da, to je zaista super kad imaš tako praktički besplatne tečajeve finskog jezika, da se možeš lakše komunicirati sa ljudima koji žive u Finskoj. Baš jako dobro. A kada smo već dotakli evo malo kliniku, ti si specijalizantica adolescentne psihijatrije u Finskoj. Možeš da možda opisati proces kako ide prijava za specijalizaciju uopće tamo, što je sve potrebno i možda se dotaknuti, pošto si vjerojatno upoznata sa specijalizacijama u Hrvatskoj, možda dotaknuti koje su sličnosti ili najveće razlike među te dvije prijave. Dakle, u Finskoj postoje dva fiksna perioda kada se osobe prijavljuju općenito za specijalizacije. Znači, ne ide po tome da tražiš oglase i da čekaš koja klinika objavljuje koliko im specijalizanata treba. Uvijek je 2 puta godišnje, uvijek na jesen i uvijek na proljeće. Očekuje se da će na primjer web stranici od klinike izaći oglas da se sad traže specijalizanti. Obično je taj broj fiksan, ali ponekad se mijenja. Naprimjer, znam da obično za adolescentnu psihijatriju traže po 4 specijalizanta svako 6 mjeseci, ali naprimjer u onome trenutku kad sam se ja prijavljivala bilo je 6, zato što na prijašnjem roku 2 kandidata koja su se bila prijavila nisu ispunili uvjete. Obično što klinike traže je poznavanje jezika i to da osoba ima radnu dozvolu za rad unutar Finske. Drugi svi uvjeti su sasvim arbitrarni. Ja bih rekla da je poprilično puno lakše dobiti specijalizaciju u Finskoj nego u Hrvatskoj. Ja zbilja do sad nisam čula ni od jednoga kolege da nisu dobili željenu specijalizaciju. To vjerojatno proizlazi iz toga što dosta ljudi zapravo ide na bilo koju kliniku, na primjer, ako ih zanima, na primjer, neurologija, pošalju e-mail šefu klinike za neurologiju i pita ih je li moguće doći odraditi, na primjer, radno iskustvo na neurologiju. I onda, na primjer, oni unutar 3, 4 ili 6 mjeseci skuže da im se to sviđa, da ih to zanima i onda se na sljedećem roku prijave za specijalizaciju. Isto tako može se dogoditi, ok, unutar 3 mjeseca osoba shvati da to njih uopće ne zanima i može ići na sljedeće radno iskustvo. Znači, puno je liberalniji nekako stav prema tome. Ako te zanima, idi to probaj raditi i onda se možeš prijaviti za specijalizaciju. Puno tih bodova za specijalizaciju dolazi od toga jesi li ikad imao to kao radno iskustvo u toj specijalizaciji. Ja sam isto išla tim putem da sam prvo odradila 6 mjeseci rada na adolescentnoj psihijatriji prije nego sam se prijavila za specijalizaciju. Zato što, mislim, opet se može dogoditi to da neko možda i kasnije shvati da to nije specijalizacija za njega, ali stvarno, dosad sam čula samo pozitivne stvari. Osobe koje se prijavljuju obično i dobije tu specijalizaciju. Jedina specijalizacija za koju sam čula da možda nisu dobili iz prvoga puta je pedijatrija. To je zbilja popularna specijalizacija i moguće je da onda ima stvarno puno kandidata koji imaju stvarno
no, različite kvalifikacije i možda ne dobiješ iz prvoga puta, ali obično stvarno gotovo svi dobiju specijalizaciju koju su željeli. Da, još jedan od razloga zašto je Finska najsretnija zemlja svijeta. A da pitam, ovo što si rekla da je pedijatrija jako možda zahtjevna ili za dobiti, koje specijalizacije su možda manje zahtjevne za dobiti u usporedbi sa nekima koje su ovako možda teže za dobiti osim pedijatrije? Evo, na primjer, meni sasvim nejasno, pošto mene psihijatrija zanima, ali psihijatrija isto tako nije strašno popularna. I isto tako zbog nekog razloga opća medicina. Da, otprilike, tu se isto tako možda malo lakše dobije. Da. Ali kada si u biti rekla da većina ljudi ili gotovo svi ili dobiju željene specijalizacije, ovo je možda pitanje manje relevantno za Finsku. Koliko za neke druge države, što je ovako, možda je ovo Finska, mislim, od ovih Working Life-a jedna od prvih ili prva država gdje je ovakav nekakav dojam da većina ljudi dobije ono što želi. Sada da pitam ovako, što mislim jako važno, svakodnevni, ako postoji možda tipični radni dan. Kako ti u biti izgleda radni dan, što okvirno radiš na njemu, koliko se generalno tjedno radi, nekakav ovako dojam možeš nam reći kako je raditi u Finskoj bolnici. Specijalizanti obično rade 100% radnog vremena, a Finska je općenito isto tako poznata po tome da nema nikakvog pritiska da se radi 100% radnog vremena. Dosta ljudi, čak i šefova klinike, su odabrali da rade 80% radnog vremena ili 60% radnog vremena. To je nešto što zapravo svi imaju pravo na to. Ali većina specijalizanata je upravo iz toga razloga da bi završili specijalizaciju u vrijeme, unutar tih 10 godina, što je zapravo obavezno da se završi. A kada dobiješ pravo za ostvarivanje te specijalizacije, rade 100%, što bi zapravo značilo da rade 37 do 40 sati tjedno. Na poliklinici to obično znači da radni dan traje od 8 do 4 i obično što se tiče adolescentne psihijatrije ostvaruje se, znači, 3 do 4 pregleda dnevno. Na poliklinici prvenstveno, znači, pregledavamo djecu i mlade koji nemaju akutne simptome, koji nemaju u ovom trenutku potrebe za ići u bolnicu ili tako nešto. Tako da većina toga pregleda i općenito njega je koncentrirana na tome da ih analiziramo, da ih istražujemo kakve simptome imaju, tako da to zapravo ne ide toliko brzo. I pošto na psihijatriji 3 do 4 pregleda dnevno su zapravo prosjek i općenito jedan sastanak sa pacijentom je otprilike sat vremena do sat i pol vremena. Što mi zvuči možda značajno drugačije od Hrvatske, možda ja griješim, ali zvuči mi dosta ovako, možda manji broj pacijenata po danu da dolazi. A da pitam, što se tiče overtime, kako se to na hrvatski... Prekovremenih ili nekakvih noćnih smjena, kako to funkcionira na nekakvoj mjesečnoj razini, što bi rekla? Kao specijalizant, prilike i specijalisti funkcioniraju po istome sustavu, zapravo jedno dežurstvo po mjesecu, što bi trebalo znači ili dežurstvo od 4 do ponoći ili od ponoći do 8 ujutro. Da, znači opet po onome što sam čula od kolega sa fakulteta, isto dosta drugačije i manje zahtjevno. Da, definitivno zvuči možda drugačije od Hrvatske. Definitivno što se tiče evo možda pitanja, pošto u hrvatskim bolnicama nije često da dolaze možda inozemni liječnici, pa nije toliko možda internacionalna atmosfera. Ne znam kako je u finskim bolnicama. Evo, ti si iz Hrvatske u finskoj bolnici kao iz jedne inozemne zemlje. Da li si dobro prihvaćena? Koliko ima internacionalnih liječnika ili su većinom Finci? Kako ta situacija izgleda? Pa pretpostavljam da, no, pošto živim u regiji glavnog grada, ima najviše inozemnih osoba iz bilo kojega razloga, no, pretpostavljam da onda, znači, u regijama glavnog grada imaju i klinike najvećega iskustva nekako. Na mom trenutnom radnom mjestu su osobe iz Estonije i iz
Rusije ili iz različitih zemalja. Nisam do sad zaključila niti skužila da bi možda netko bio ili slučajno ili namjerno rasist. Općenito se jako dobro prihvaćaju ljudi iz stranih država. Da, nisam skužila da bi bilo nekakvih problema s time. Što je normalno jako, jako lijepo i jako poželjno, osobito kad čovjek dođe iz strane države pa se možda lakše integrira. Kakvi su Finci ovako što se tiče integracije? Da li su možda hladnije osobe generalno ili možda su onako društveni ljudi? Kako je što se tiče toga pronalaska možda prijatelja, kolega, nekakvih socijalnih, društvenih eventova i to? Ja bih rekla da su Finci vjerojatno na prvu možda malo više introvertiraniji. Znači, nisu glasni, vole svoju tišinu. U autobusu, na primjer, nitko ne razgovara ni s kim. Dosta su tihi. I rekla bih da je to onda možda malo teže za stvoriti nova prijateljstva ili tako nešto, ali pošto je ravnoteža radnoga i osobnog života stvarno, stvarno dobra, onda je zapravo moguće isto tako imati različite hobije, ići na različite učenje jezika ili različite fizičke aktivnosti i tako, onda preko takvih aktivnosti uobičajeno je malo lakše započeti razgovor sa ljudima, ali nisam do sad nikad, na primjer, zamijetila da dva potpuna stranca započnu razgovor na cesti. To bi bilo stvarno čudno. Da, dosta drugačije od Splita i osobito pričanje u autobusu ili vrištanje u autobusu, bolje rečeno, na telefon. Ali da pitam, ovo što si rekla, možda je to jedna od stvarno najzanimljivih možda stvari u Finskoj, ovaj work-life balance koji jeli, ovdje iz Amerike jako puno čujemo o work-life balance, u Europi generalno osobito u Finskoj. Možeš nam opisati koje su to tajne, ako uopće mogu reći, tog work and life? Zašto je Finska najsretnija zemlja na svijetu po tebi? Pa mislim da su Finci dosta naučeni na to da oni traže svoja prava u stilu, jednostavno se ne može dogoditi da, naravno da se vjerojatno se može dogoditi, ali nisam još čula za to da na primjer da šef želi ili inzistira da osoba ostane, možda ne zna ni koji tjedan na prekovremenom radu i da to ta osoba nekako ne uzme. Kako bi se to rekla? Jednostavno, to je tako netipično tražit bez nekakvoga, bez toga da se plati toj osobi ili bez toga da se onda kompenzira, na primjer, godišnjim odmorom. Znam da se isto tako zna dogoditi da ako zamijete da je neko stalno u prekovremenom radu zbog bilo kojeg razloga ili zbog toga što je, na primjer, bilo previše posla i zbog toga što osoba nije uspjela na vrijeme, na primjer, napisati sve spise ili tako nešto, znači tvoj šef će ti prići, napisat će ti, na primjer, e-mail i pitati je li sve u redu, trebaš li slobodne dane ili tako nešto. Znači, sasvim je normalizirana ta kultura da je osobno mentalno zdravlje izrazito bitno, da je izrazito bitno ne biti u burnout cijelo vrijeme i ljudima je sasvim normalno, na primjer, pitati na primjer, ne mogu sad, sljedećih 6 mjeseci imam dojam da ne mogu raditi 100%, želim raditi 80% radnog vremena i onda se, na primjer, skrati radni dan na 6 sati ili osoba, na primjer, više ne dolazi petkom na posao sljedećih 6 mjeseci. To je jednostavno nekako kao dio normalne kulture, već ne mogu to u ovome trenutku i to je sasvim u redu. Nisam do sad nekako čula da šef to ne bi prihvatio ili da se osobi da instantno otkaz ili tako nešto. Isto tako, ovdje se obično može dobiti roditeljski dopust i kad si otac novorođenoga djeteta i kad si majka novorođenoga djeteta, tako da obično ljudi imaju dosta puno beneficija i prava kad postanu novopečeni roditelji. To je isto nešto što ljudi ovdje dosta hvale. Da, i sada postavljam jedno pitanje, pošto je to iz jedne američke kulture dosta drugačije. Ovdje vjerojatno, ako ne ostaneš prekovremeno, te pitaju je li neki problem, je li obrnuto. Ali da pitam, da li ovako jedno kontra pitanje, da li misliš da možda to što si rekla da ću manje raditi idućih 6 mjeseci, da li misliš generalno, ili imaš neki dojam da je manja produktivnost zbog manjeg rada ili zapravo kontra, možda je totalno suprotno, manje možda rada, ali veća je produktivnost sve ukupno ili veći je bolji rezultat. Što misliš o tome možda?
To je dosta zanimljivo pitanje, vjerojatno bi bila dosta zanimljiva studija. Ja bih rekla da je vjerojatno najbolji radnik onaj koji je dosta sretan. A ako ti neko ne može dati 100%, ali je na svom radnom mjestu 100% toga vremena, ali zbog burnouta ili ne znam nija čega, zapravo funkcionira možda na razini 40%, to definitivno nije dobro. Nije definitivno dobro. No, ako ti tvoj vlastitni radnik dođe i kaže ne mogu raditi, želim pauzu, želim manje radnog vremena, onda valjda i taj osoba koja ti je dala posao ili poslodavac može znači ili dati nekome taj radni dan viška ili dva dana radnog dana viška ili tako nešto, tako da se može i pripremiti na to da možda u njihovoj jedinici u ovom trenutku postoji osoba koja trenutno ne može dati 100% od sebe. Ja bih rekla da to vjerojatno vodi do toga da je produktivnija jedinica, ali nemam baš 100% rezultate za to. Definitivno je bila zanimljiva jedna studija, ali super mi je zaista slušati ovako ove različite biti kulture, kako kroz ovih 12 work and life-ova, kako zapravo različite kulture različite tretiraju taj work and life balance, ili možda work and work balance, da tako kažem. A što se tiče tebe osobno, jesi li zadovoljna sa edukacijom koju dobivaš na specijalizaciji? Ili misliš doista da je ovo vrlo kvalitetno što ja učim, da sam spremna raditi kasnije kad postanem specijalist samostalno i tako, ili misliš da ti nešto nedostaje još od edukacije? No, Finska je isto tako specifična dosta u tome što njih ne zanimaju puno različiti ispiti ili koliko si odslušao nekakvih lekcija ili tako i sličnih stvari. Obično je ta edukacija po pitanju toga pratiš kliničara neko vrijeme i onda taj kliničar dođe pratiti tebe u tvoju ordinaciju. I isto tako imate tjedne konzultacije sa tim tvojim kliničarem ili mentorom i zapravo tjedno se konzultiraš sa tom osobom koja je zapravo specijalist, kako nastaviti, na primjer, sa ovim pacijentom, kakve lijekove uvesti. Zapravo to iskustvo je biti najbolja lekcija koju možeš dobiti. Kao specijalizanti mi imamo svako 2 tjedna zapravo različite seminare i predavanja o različitim istraživanjima i lijekovima i tako dalje, ali biti najbitnije ono i po čemu na kraju dana dobiješ svoju specijalizaciju je to koliko si zapravo od svojih mentora dobio potpisa da si nešto znao napraviti kako treba. Doduše ima i ispit, ali trebaš samo 2 ispita položiti za vrijeme specijalizacije, ubiti to kako te drugi specijalisti doživljavaju i koje zapravo mane ili pluseve ili minuse ti pronađu i što ti oni zapravo preporučaju da moraš poboljšati ili naučiti više ili tako nešto. To je zapravo nešto što njih više zanima. Da, vrlo, vrlo zanimljivo. A što se tiče možda, jer mislim da većina ovdje ljudi možda nema percepciju o opremama u finskoj bolnici, o stanju finskih bolnica. Da li bi rekla da su to vrlo moderne bolnice gdje ne treba čekati možda CT 7 mjeseci, jer je možda jedan u, ne znam, na milijun ljudi ili nešto? Što se tiče toga, kako izgleda to? Možeš li malo možda usporediti neke s Hrvatskom? Napraviti da ljudi dobiju dobru percepciju. Recimo na klinici adolescentne psihijatrije ne koristimo baš previše CT-ove, iako i njih koristimo. Na primjer, kod sumnje na epilepsije ili tako nešto, ili na tumore mozga, pa za sad sam zaključila, pošto uglavnom mi ih tražimo nehitno, obično unutar mjesec do 2 mjeseca dana mlada osoba zapravo ode na CT ili na magnet mozga ili na EEG. Znači, ja bih rekla da je to otprilike brzo. I isto iskustvo imam, pošto sam radila isto tako i u finskim domovima zdravlja prije nego što sam započela specijalizaciju na adolescentnoj psihijatriji i što se tiče drugih znači dobnih skupina i različitih problema isto tako. Obično se u relativno razumno vrijeme može dobiti neka pretraga ili se općenito kad uputiš pacijenta uputnicom negdje drugdje, obično se u razumno vrijeme dobiju rezultati. Nisam za sad bila nezadovoljna time. A što se tiče, da ne kažemo da je sve sretno, koja je možda neka negativna strana finskog sistema s kojom nisi možda zadovoljna, zdravstvenog sustava, ovako generalno?
ako postoji. Da, to pokušavam, da. Pošto ja sam radila isto tako i u hrvatskom, u hrvatskim domovima zdravlja i u jedinici hitne pomoći. Nekako uvijek u usporedbi na to nalazim samo pluseve u finskom zdravstvenom sustavu. Mislim da su oni to analizirali i razmišljali o tome puno, puno dulje od nas, ili barem od mene u svakom slučaju. Ja sam barem u ovome trenutku 100% zadovoljna sa finskim zdravstvenim sustavom i kako su oni zapravo uspjeli izbalansirati ovu kao bazičnu zdravstvenu skrb i domove zdravlja u odnosu na specijaliziranu zdravstvenu njegu. Mislim da više, pogotovo više u odnosu na Hrvatsku, postoji jasna granica između toga što zapravo treba napraviti liječnik opće prakse i što treba napraviti specijalist bilo kojega polja. I što je zapravo, nije sad u ovom nikakvom trenutku negativna stvar, zapravo najbolja stvar je to što se uvijek možeš konzultirati sa specijalistom i postoje, znači, otvorene linije 24 sata dnevno, možeš se konzultirati sa specijalistom bilo kojega, bilo koje specijalizacije i pitati što te zanima, ako postoji neka nesigurnost oko toga što se znači radi dalje. Znači, nažalost, ne, nisam dosta zaključila da bi postojalo ništa negativno u sustavu kako su ga oni izorganizirali. A jesi li možda pronašla nešto negativno u troškovima svakodnevnog života ili smještaja u Finskoj, da krećemo na tu sada temu? Okay, malo gore? No, istina, eto da, troškovi života mogli bi biti manji, plaće su dosta dobre, minimalna plaća, znači najgora moguća plaća po finskim standardima je otprilike oko 1300 eura. Otprilike liječnici, ovisno o tome jesu li specijalisti, specijalizanti ili radili u domovima zdravlja, dobivaju od 3500 eura pa sve do 8000 eura, ako su stvarno, stvarno bitni. Troškovi stanarine su dosta visoki u regiji glavnog grada. Da, to je dosta, dosta naporno. Otprilike od 800 pa do 1500 eura mjesečno može biti za neki zanimljiviji fini stan. Što se tiče drugih cijena i troškova života, na primjer troškovi hrane u trgovinama običnih namirnica su otprilike jednake kao i u Hrvatskoj, ali zato izrazito skupo otići na primjer u restoran ili na primjer ne u običnu kavanu, ali isto tako na primjer u bar gdje se prodaju alkohol i tako te stvari, to je dosta skupo, puno skuplje u odnosu na Hrvatsku. Da, i ono klasično pitanje koje mi je najdraže na eventu, naravno, koje uvijek pitam je, prvo ću postaviti, jer prošli put je bila, mislim, Nizozemska i onda sam htio pitati koliko kava košta, ali sam vas shvatio da piju pivo. Pa prvo pitanje je, što se najviše, najčešće pije u ovako opuštenoj atmosferi? Da li je to pivo ili kava ili nešto treće? To mi je prvo pitanje. Kava se pije. Finska je isto tako poznata po tome da se pije izrazito velike količine kave per capita. Baš sam danas to provjerila kad sam gledala pitanja, po osobi ide 9,9 kg kave godišnje, što je impresivno. Možda nije moj prosjek, ali ovdje se kava pije u suludim količinama. I onda naravno slijedi pitanje, najdraže koliko, jer mislim da je Cirih bila najskuplja kava do sada, koliko košta kava u centru Helsinkija? U centru Helsinkija, ako ćete ići u neku običnu kavanu koja je na trgu, kava se može kupiti za euro i po. Ali isto tako u centru postoje Starbucks i Espresso House i tako dalje. I tu kave mogu biti 4, 5, 10 eura. Ali može se. Znači euro i po sasvim normalnoj jednoj tržnoj kavani može biti, znači, skoro eto 10 kuna. Mislim da je na Splitskoj rivi puno skuplja kava, koliko se ja sjećam. Iako ja ne pijem kavu uopće, ali ovo što su ljudi rekli da može i puno skupiti. Tako da sam pozitivno iznenađen, evo, sa cijenom kave. Ali evo, sada možda na malo važnija pitanja od cijene kave, odnosno za ljude koji piju kavu je možda to vrlo važno, ali evo sada možda za ostale. A ljude, važnija pitanja, možda jesi li kada si došla u Finsku, koliko si se lako ili teško možda privikla na tu njihovu kulturu, koja ovako možda drugačija, što si rekla, introvertiraniji su i to. Je li bilo teško se aklimatizirati, da tako kažem, na život u Helsinkiju?
Ja bih rekla ne zapravo teško. Ja smatram da sam ja osobno isto tako možda malo introvertiranija i ne tako glasna kao možda tipični Splićani. Tako da je to meni izrazito pasalo. I isto tako, unatoč tome što su oni dosta introvertirani, rekla bih da je ovo dosta liberalna država u stilu da prihvaćaju različite ljude iz različitih sredina i sve, tako da zapravo je dosta lako komunicirati s njima kad se pređe taj prvi prag zapravo uopće početka komunikacije. Tako da dosta su prijateljski raspoloženi kad nisu sasvim introvertirani. Da, a što se tiče osobnog života, odnosno života nakon posla, koje su ovako najčešće aktivnosti kojima se ljudi bave, kako izgleda, da li se često može organizirati nekakva druženja na klinici, što se radi nakon posla u Finskoj generalno? Da, naprimjer, evo, na našoj klinici mi dva puta godišnje organiziramo kao neke dane za razvitak, što znači da uglavnom možda, na primjer, slušamo što se sve kao novo može ponuditi, na primjer, na klinici za psihijatriju u drugim dijelovima županije. Općenito se družimo, na primjer, tu jedemo zajedno, ali ponekad su ta druženja se dogode i van tih dana za razvitak. Obično se isto tako insistira na tome da se ide zajedno na ručak. Mislim, to isto tako nije uopće obavezno, ali jednostavno lakše je raditi s ljudima koje poznaješ dobro i za koje znaš kako funkcioniraju, tako da to je zapravo isto tako zanimljivo. Da zapravo vole jest zajedno, to je isto tako super. Da li možda postoje neki hobi koji si ovako ti počela raditi u Finskoj, a da nisi možda u Hrvatskoj radila, nešto što je tipično za Fince, osim posjeta Laponi ili djedu Božićanku i to? Ja, znači, moja dugogodišnja želja je naučiti skijat. Nisam ni u jednom trenutku do sad u životu skijala i to je još nekako pod projekt. Ali moguće, znači, čak i ovdje u regiji glavnog grada postoje mjesta gdje se može ići skijat i gdje se može ići sanjkati i tako dalje i tako bliže. Ja jednostavno nisam do sad skupila hrabrosti za to. Isto tako, to je ponekad financijska obaveza uložiti u dobre skije i sanjke i tako dalje. Ali sam nastavila one stvari koje sam radila isto tako i u Hrvatskoj, znači trčanje, šetanje i plivanje. To je sve zapravo moguće i dalje nastaviti ovdje, iako je ovdje vrijeme preko zime dosta ružno, ali eto, moguće je zapravo sve napraviti i u različitim teretanama ili bazenima i tako dalje. Tako da postoji jako puno sadržaja na to što vrijeme jako često ne dopušta da se neke aktivnosti obavljaju vani. A da pitam, koliko je to vrijeme negativan faktor za svakodnevnu onako well-being stanovništva i to? I za tebe možda ovako iz Splita, jeli, sunčanog Splita dođeš tamo minus 30 ili koliko već, kako je? Kako je to? Da, ponekad bude minus 30. Moja prva zima je dosta bila mračna, pošto te prve zime nije bilo padalo nikakvo snijega. Znači, najgori je taj period prije nego padne prvi snijeg i kada počne zalaziti sunce sve ranije i ranije. Tako da tamo nešto prije Božića otprilike sunce počne izlaziti oko 10 ujutro, a zalazi oko 3 popodne, tako da je to dosta, dosta grozno. I znam da sam prve zime se osjećala stalno umorno, ništa nije funkcioniralo, jednostavno imaš osjećaj da je sve nekako loše, ali nekako sam se navikla na to i pogotovo kad dođe ovako dugo ljeto u kojem izlazi sunce u 5 ujutro i zalazi u 2 ujutro, to je zapravo nekako puno energičnije, imaš energije za napraviti apsolutno sve, tako da ta duga ljeta zapravo kompenziraju za duge zime. Da, i usprkos tome vremenu ljudi su vrlo, vrlo sretni, što je jako lijepo, jel? Onda možemo zamisliti tek da je vrijeme jako dobro, koliko bi onda tek bili sretni. A što se tiče sada malo budućnosti i buduće tvoje karijere, kakvi su ti možda ovako planovi, sada si na specijalizaciji iz adolescentne psihijatrije, da li su ti planovi
ostati možda u Finskoj, raditi u Helsinki, u negdje drugo u Finskoj, u nekoj drugoj državi EU. Kako to izgleda? Pa za sad je cilj ostati u regiji Helsinkija i nastaviti tu raditi. Doduše, ja imam otprilike 2,5 godine još do kraja specijalizacije, tako da možda malo teško u ovome trenutku isto tako planirati šta je zapravo moguće nakon toga kad dobijem specijalizaciju. To je kad je završen do kraja, ali za sad su planovi ostati u Finskoj i ostati u Helsinkiju. Evo, Luči, možda pitanje, razumijem da si otišla u Finsku radi dečka i to, ali i da si jako zadovoljna u Finskoj, ali moram pitati, jer to uvijek pitamo, pitanje je da li bi da biraš državu da ti je možda dečko iz Švedske ili Danske ili neke druge države, mislim, da li bi opet otišla u Finsku sve skupa? Recimo, vjerojatno bi, da imam sve informacije o Finsku koje imam trenutno, vjerojatno bi odabrala Finsku, zato što barem u ovome trenutku u životu zvuči kao dobar odabir. Da, definitivno, ovo što smo sve čuli od tebe, zvuči kao vrlo, vrlo, vrlo dobar odabir. Jako mi je drago što imamo ovaj Finsku na Work and Life, kao ovako malo, možda vrlo ovako zanimljiva zemlja što se tiče jezika i svega, i te cijele work and life balance možda je najistaknutija po tome, bih čak rekao. Možda rekla da je najistaknutija po nečemu drugome, ne znam, osim možda work and life, a nečemu što si naučila u Finskoj da se jako cijeni, a u Hrvatskoj možda tu uopće nije na cijeni niti malo. Pa mislim da nekako najveća razlika je to što se u Finskoj zapravo stvarno se cijeni osobni identitet i to je pravo na izražavanje osobnog identiteta. I isto tako nije previše bitno kakve su ocjene, što piše u nekakvoj diplomi ili nešto, nego radi ono što znaš. I upravo to, na primjer, kad osoba, na primjer, radi u domu zdravlja, ako je ranije imala, na primjer, radno iskustvo na ginekologiji ili na kirurgiji, onda se toj osobi isto tako omogućava da sve to znanje što je prije skupila negdje, pa imaš pravo onda sad to raditi isto tako i u domu zdravlja. Znači, zbilja je koncentrirano društvo na tu jedinicu, na osobe, a ne samo na to kako se nešto čini ili što neka diploma ili dozvola dopuštava. Tako da, dosta su liberalniji i dosta su otvoreniji i dosta je nekako bitno što ti sam ili sama želiš raditi ili želiš zapravo prezentirati vani. Tako da, to je nekako po mome najveća razlika. Da, definitivno. Mislim, to je jako važno da se poštuje ovo što si rekla, identitet osobe i to taj inclusion, ili kako ovdje jako naglašava u Americi, taj diversity and inclusion. Ovdje jako se radi na tome. Zvuči da je u Finskoj to jako dobro prihvaćeno, što je naravno jako važno, osobito za ljude koji dolaze izvani, da se mogu lakše integrirati u društvo. To bi bilo to od pitanja koje ja imam. Sada vidim da imamo pitanje jedno iz publika. Treba li na podjednakoj razini poznavati jezik u početku na specijalizaciji iz psihijatrije u odnosu na druge specijalizacije, uzevši u obzir da ovdje postoje specijalizacije gdje se uglavnom manje komunicira? Zapravo, da, dosta dobro pitanje. Kad sam se prijavljivala na specijalizaciju za psihijatriju, ja sam u tom trenutku već imala 2,5 godine radnog iskustva u finskom zdravstvenom sustavu, tako da sam do toga trenutka u domu zdravlja već se upoznavala sa psihijatrijskim pacijentima i taj žargon mi je do toga trenutka već bio nekako poznata. Sam istovremeno zaključila u tih prvih 6 mjeseci kad sam počela raditi na adolescentnoj psihijatriji da se isto tako moje su se jezične razine isto tako razvile. Ali nitko od, na primjer, od šefa klinike ili tako nešto, nemate zapravo niti pravo zahtijevati da znaš tu veću razinu od one koja je zakonom propisana, što je ta kao razina 3 i 4 od tog UKI testa. Ali oni isto tako, pa barem ti moji mentori su isto tako radili sa mnom na tome da ako neke rečenice zvuče malo glupo ili čudno, kako se zapravo normalno pišu na psihijatriji, ali toga zapravo bude na svakoj klinici na kojoj radiš, zapravo malo po malo naučiš zapravo kako se pišu određena izvješća, kako se očekuje da se pišu neke reportaže i tako dalje. Tako da, da. Psihijatrija je malo time zahtjevnija što se očekuje da zapravo više komuniciraš s pacijentima u odnosu na primjer nekoga
hirurga koji možda nikad ne porazgovara zapravo sa pacijentom. Ali, ali ja sam na primjer zaključila da, da to ti dođe malo tako i prirodno kad si već neko vrijeme radio taj posao na klinici. Hvala ti. Evo samo jedno pitanje prije Hrvoja. Vidim Hrvoju ruku, samo je ovdje jedno pitanje prije došlo. Kaže, moraš li ostati raditi nakon što završiš specijalizaciju u istoj instituciji gdje si završila specijalizaciju, što je slučaj s Hrvatskom? Mislim, moraš. Ne moraš. Nema nikakve zakonske obaveze ostati raditi u tom radnom mjestu gdje, gdje ti je zapravo država platila specijalizaciju. Možeš, možeš ići gdje god hoćeš. Nema toga. Djeluje mi da je to onda, ne znam, u Hrvatskoj samo od ovih svih 12 work and life-ova da je to slučaj tamo. Možda sam propustio nešto, ali zanimljivo, možda je ovo primjer da bi to trebalo možda malo maknuti, je li? Ok. I sada evo Hrvoje, slobodno, the mic is yours. Hvala, bok. Znači ja sam se našao u sličnoj situaciji kao i ti, u tome da imam curu gore, pa sam zato gledao na preseljenje. Može tu malo pomoć oko ovoga, čito sam već pravila neka za to, kako funkcionira prijava prebivališta? Da, znači prva prijava prebivališta mislim da se treba obavezno napraviti u Helsinkiju. Nisam imala, to jest ne sjećam se da je, da je bilo ikakvog problema s time. Znači u onome trenutku kad ti dođeš u Finsku, prva tri mjeseca zapravo nemaš nikakvu obavezu prijaviti svoje prebivalište tamo, zato što se smatra da sve osobe koje dolaze iz europskih država da mogu zapravo tri mjeseca raditi šta, šta god žele u Finskoj. Nakon što si tri mjeseca bio u, u Finskoj, zapravo se trebaš prijaviti da, da želiš tu ostati dulje. I u tome trenutku znači moraš ići na, na Migri i ispuniti tu prijavnicu kojom moraš zapravo dokazati na koji ćeš se način podržavati ako želiš ostati u Finskoj. U ta prva tri mjeseca ja nisam imala posao, znači moj jedini zadatak je bio učiti finski, ali je bilo moguće znači prijaviti da je moj dečko ta osoba koja mene u tom trenutku uzdržava. Znači, dosta je bitno ili dokazati da imaš dovoljno novaca na računu ili da te neko uzdržava ili da imaš neki posao, to jest da si ga našao unutar ta tri mjeseca ili barem dokazati da znači, aha, znači, počinjem posao znači, za 15 dana ili nešto tako. Tako da, mislim, nisam dosta čula da niko izbačen iz države zbog toga, ali bitno je na vrijeme samo napraviti tu prijavu. I ako možeš jedno pitanje, iz čega učiti jezik samostalno? Da, ja sam zapravo kupila par udžbenika za koje sam čula da su stvarno dobri. Moj dečko je isto tako istražio par stranica ili koje zvuče nekako najnormalnije pošto on priča finski. Knjigu koju bi preporučila za, za početnike finskog jezika je Suomen mestari. Od 1 pa do 4, znači postoje ti udžbenici. Duolingo ovih dana ima izgleda tečaj za finski jezik, ali ja nisam bila sasvim zadovoljna s time. I isto tako, postoje različiti blogovi. Mogla bi, na primjer, potražiti što su bili ti linkovi, staviti, na primjer. Ne znam kome mogu ih poslati. Definitivno, možeš Luči meni poslati linkove koji su ti korisni za sve ovo što je Hrvoje pitao i općenito za specijalizaciju. Okay. Pa to stavimo već i Hrvoje sa ovim videom. Kad poslamo video, to će ti biti tamo, je li? Okay. Ako ti je to okay. Na primjer, mogu napraviti tako da ti pošaljem još te linkove. Može. Ili naravno, Hrvoje može slobodno kontaktirati Luči preko Facebooka ili gdje već je. Okay. Da bilo što dodatno. Hvala. Super. Ako imamo još koje pitanje u sljedećih par minuta, smo tamo evo pri kraju eventa, slobodno napišite ili raise hand, možda čak brže raise hand ako ste dovoljno hrabri. A ja ću normalno pitati Luči, jer je to meni najzanimljivije, jer Božićak moj, je li? Kako izgleda proslava Božića u Finskoj? Da li je taj djed Božićak toliko amplificiran? Zašto mi svi mislimo da on iz Laponije ili nije i tako? To je važno pitanje. Pa, ovdje u Laponiji zapravo postoji službena osoba koja se deklarira kao djed Božićnjak, živi u kao toj nekoj tradicionalnoj kućici, ima te sobove i tako otprilike
je stvarno bitan turistima možda više nego Fincima. Ali to stvarno je možda glavna turistička atrakcija Finske. Najviše turističkog prometa dobivaju za vrijeme zime i u Laponiju, ne toliko zapravo u ostale dijelove Finske. Da, tako da je, dosta je bitan, ali ne možda toliko bitan koliko svima drugima koji dolaze u Finsku. Ovdje se isto tako Božić možda malo netradicionalno slavi na Badnjak. Znači, Badnjak je puno važniji nego Božić, tako da je Badnja već je ovdje uvijek slobodan dan. U odnosu, no, dobro, i Božić je slobodan dan, ali ako mislim, na primjer, na Hrvatsku, obično Badnjak bio kao poluradni dan ili skraćeno radno vrijeme, ali svakako moraš doći na posao. Ne moraš doći na posao na Badnjak u Finskoj. Što je jako lijepo, ali to mi je super zanimljivo da postoji osoba koja je službeni djed Božićak. To mi se jako sviđa. Ali vrlo, vrlo lijepo. Ali izgleda da je zaista nekakva tajna, ako uopće to mogu reći, tajna sretnih ljudi, da iako se smanjuje taj možda količina rada, da zapravo se produktivnost, što si rekla, sama povećava i ljudi budu u konačnici sretni. Ali mislim, sigurno i sretni ljudi daju se i više i produktivni su više od nesretnih ljudi, tako da to je sve jedan lijepi krug, mi izgleda, koji je stvoren tako u Finskoj. Jako lijepo. Ali evo, izgleda da nema više pitanja ovdje. Ja ću postaviti Luči zadnje pitanje, onda, pošto nema nitko, koje je relevantno za svih, a ne samo za mene, za djed Božićaka. Imaš li možda ti neke savjete ovako koji bi dala mladim ljudima ovdje koji se planiraju preseliti u Finsku, koji bi bili tebi jako korisni da si ih znala prije što si se preselila? Da. Pogotovo, na primjer, ako je namjera odseliti se u Finsku, osim toga da se treba početi učiti jezik na vrijeme, čisto zato što će ti u jednom trenutku biti puno lakše, možda isto tako jako dobro pripremiti se na to da su kliničke vještine, na primjer, tek završenih liječnika i ono što se očekuje, na primjer, od liječnika doma zdravlja, što je vjerojatno najtipičnije radno mjesto bilo koga ko dođe u Finsku kao liječnik. Između ostaloga, to je nešto što na kraju zahtijevaju da se odradi u sklopu bilo kakve specijalizacije, da se radi najmanje 9 mjeseci u domu zdravlja. Treba se pripremiti malo na to da se ne rade samo tipične stvari kao u Hrvatskoj. Znači, apsolutno je bitno znati napraviti masa drugih stvari. Znači, počnite raditi isto tako i na kliničkim vještinama koje se možda ne bi očekivale tipično u Hrvatskoj. Znači, ovdje je stvarno normalno i očekivano da je liječnik doma zdravlja i primarni pedijatar i primarni ginekolog i primarni psihijatar, tako da je malo veća odgovornost u domu zdravlja u odnosu na Hrvatsku. Da, i evo, znači, za ljude, bavite se i kliničkim vještinama. Mi se sjećam se organizirali i kongres praktičan znanja za studente u Splitu tri godine zajedno, gdje smo upravo se fokusirali na te praktične vještine, praktična znanja studenta puno više nego na teoriju, što evo, bi možda bilo korisno ljudima za Finsku, definitivno. Ako nema, a izgleda nema više pitanja, ja bih lagano završio event. Luči, hvala ti puno na super vrijednim informacijama, na vremenu ovih sat vremena, i mislim da je ljudima, ovima koji su ovdje i brojni drugi na YouTube-u, će biti jako, jako korisno. Nema na čemu i hvala. To je baš zanimljivo čuti, vidjeti da ljude zanima Finska. Jer nije stvarno, nije najtipičniji odabir. Ali eto, preporučam. Barem za sad ja nisam bila nezadovoljna. Pa vjerojatno neće ni drugi biti nezadovoljni. Evo, hvala Marina, isto i tebi, Marini Grubić, na eventu. I hvala svima koji ste došli ovdje na event. Nadam se da je bilo korisno. Sigurno sam da je bilo korisno vama i ostalima na YouTube-u. Pratite nas i dalje, jer slijede i novi Work and Life u, ne znam, kojoj već 13. zemlji. Želimo doći do koliko 100. zemlje, onako jubilarne, je li? Moja želja je normalno Japan, jer je čisto ovako fun, ali vidit ćemo koliko će se Japan ostvariti, koliko ne, ali svakako nas pratite na social media i na newsletteru da saznate nove Work and Life Abroad eventove i ostale intervjue koje radimo sa stručnjacima. Još jednom hvala, Luči, i to bi bilo to od nas. I pozdrav, evo, iz Bostona, Splita i Helsinkija. Do idućeg puta.